Dignete kredit, kupite stan, a onda vam pred prozorom nikne osvjetljena reklama veličine vašeg stana i krene vaša noćna mora. Cijelo vrijeme imate osjećaj budnosti, dakle nikako ne ono da uspijete zaspati. Kada se stavi reklama na 20 metara nekome od prozora, rješenje nije spustite rolete. Rješenje je pustite nas na miru od silovanja s reklamama. To je kao da pod prozor vam dođem sa bendom i orkestrom, nabijem 100 decibela cijelu noć i onda vam kažem ako vas to smeta, pa stavite si čepiće za uši. Moramo uvesti red. A osim toga ću isto tako najaviti da imamo više stotina reklamnih panoa koji su ilegalno postavljeni. Gotovo nigdje u nekom većem evropskom gradu nisam vidio takvu anarhiju, takvu prašinu vanjskog oglašavanja kao u gradu Zagrebu. Gdje god se okrenete, reklame su tu. Stanari jedne zagrebačke novoizgrađene zgrade nisu ih toliko primjećivali, dok im jedna takva nije zasvijetila ravno u sobe. Ovdje je jedno oko 7-8 najveće preveće leć, vi ga ne možete uspavati, ove digitalne reklame koje se postavljaju na vrte i lica i u njima smetaju, tako da uznemiravaju non stop. Red u vanjskom oglašavanju se uvodi, uvjeravaju u gradu. U tom prvom koraku smo napravili inventar, odnosno snimili sve reklamne panoe koji su postavljeni u gradu. Njih je negdje oko 4300. Više stotina ilegalno, rekao je početkom godine Tomašević. Da bi odgovorili zašto i kako je do toga došlo, potrebno je premotati film do 2007. kada je Milan Bandić shvatio koliki se novac vrti u ovom poslu. Radi se o stotinama milijuna kuna, dakle desecima milijuna eura. Pokojni gradonačelnik je ovaj biznis proglasio komunalnom djelatnosti, osnovao tvrtku u kojoj grad ima 51% udjela, a ostatak privatnik. Na javnim površinama imaju monopol, a ostali vode bitku za bolje pozicije na privatnim parcelama. Svi trebaju rješenje grada za svoje panoe, a grad od toga uprihodi oko 25 milijuna kuna. Pa kako je uopće došlo do ilegalnosti? Tipa dobije rješenje za postavljanje na privatnoj površini, malo ga maknu prema javnoj pa zahvati javnu ili način na koji ga okrenu prema prometnici. Otkako je postao pročelnik, Stanko Kordić je, kaže, potpisao 50 rješenja kojima odobrava komercijalnim tvrtkama postavljanje reklamnih panoa. Ovo vaš potpis tu? Da. Je. Prijavljen je da je tu na ovoj katastarskoj čestici, stoji tu uz Jadransku aveniju. To je kad kliknete grad Zagreb vlasnik. Znači to ono što ste spomenuli kao primjer onog što ne bi smjelo biti. Nepravilnosti koje smo već naoko primijetili uspoređujući ugovore i stvarno stanje potvrdio nam je i sudski vještak. Jadranska avenija je ono što se odmah može vidjeti ovdje kategorizirana kao peta zona. Što nije točno, ona spada u najskuplju zonu, to znači da automatski je to obračunat manji iznos naknade za proračun grada Zagreba nego što je realno trebao biti. Više jedan plakat, u praksi su dva. Više jednostrano, u praksi su tri. Mi izdamo rješenje i ugovor. Oni idu u komunalno redarstvo. Komunalno redarstvo u sljedećih mjesec dana će provjeriti postavljanje tih reklamnih panoa i vidjeti da li su oni u skladu sa ovim rješenjem. Prvo, ovi ugovori potpisani su prije više od pola godine, dakle to je već trebalo biti provjereno. Drugo, jednostavnim pregledom katastra i ortosnimaka vidljivo je da neki od tih plakata na tim pozicijama stoje punih 20 godina. Praktički, dali ste im legitimitet s vašim potpisom? Ja ne znam da tamo postoji plakatno mjesto koje stoji 20 godina. Zašto vaša služba ne provjeri da li postoji plakat već na tom mjestu, ali postoji čiji je? Ali to će provjeriti iza toga, potpuno je sve jedno. Što nije logično prije nego što date nekom suglasnost da provjerite da li je on postavljen. Činjenično stanje, a što iskreno, je na tom mjestu. Nakon ovoga ću vjerojatno tražiti da ide prvo vidjeti da li tamo već postavljen. U izjavi je rekao jedno, pisano potvrdio da su sve spomenute lokacije provjerili i što više, napisali naloge za uklanjanje. I to još u ožujku, travnju. Ali onda je on te iste ugovore za te iste panoe na tim istim česticama ponovno potpisivao mjesecima iza toga. Nas je zanimalo koliko je 20 godina jednog ilegalno postavljenog panoa preračunato u novac, pa nam je vještak Antolović izračunao. Najniži iznos, to vam je dakle 600 kuna, puta 12 mjeseci je 7200 kuna, puta 20 godina je gotovo 150.000 kuna, ajmo reći 20.000 eura. Samo jedan plakat, jedna površina.
i to je najniža svota koju bi grad dobio. Ako je ilegalan svaki peti, dakle njih više od 800, govorimo o milijunskom iznosu za koji marketinški stručnjak tvrdi izgradili bismo 6 vrtića, s tim da tome treba pribrojati posao od reklama na autobusnim i tramvajskim stanicama. Ugovor za njih gradskoj tvrtki istekao je 2016. i nije obnovljen, već je pušten da se sam produžava zakonom o obveznim odnosima. Pročelnik kaže da rješavaju i to pitanje. Novac se gubi jer su mnogi ugovori napravljeni za najjeftiniju, a panovi postavljeni u najskupljoj zoni. Ja sam nekoliko puta razgovarao oko tih primjedbi vezano u zone. Sve ono što sam vidio i za što sam pitao svoje službenike, bilo je ok, svi su bili peta zona. Dakle, to što vi mislite da to nije, to da, dakle, nemojmo tako razgovarati. Što privatnici koji se bave ovim poslom imaju za reći, poslali smo upit na njih 5 vodećih. Svi odreda tvrde isto, radimo sukladno pravilima. No na konkretna pitanja o nepravilnostima tvrde da ih nema. Oni pak prozivaju Zagreb plakat, koji isto tvrdi, sve radimo po zakonu. Ostaje pitanje, zašto se ne poštuje odluka Visokog upravnog suda iz 2013. On je naime naložio da se javne lokacije moraju dodjeljivati na javnim natječajima. No to se od tad nije dogodilo. Monopol na javnim površinama i dalje ima Zagreb plakat, koji je ugovorom vezan do 2037. godine. Dobar dio ovih problema je nastao sa tim monopolom Zagreb plakata. U Rijeci nemaju gradsku tvrtku. Sav posao drže privatne tvrtke koje poslove dobivaju na 5 godina i to javnim natječajem. Imaju plan lokacija koji određuje gdje koji pano stoji i pravilnik koji propisuje primjerice udaljenost od prometnice ili utjecaj. Rekli biste, nepravilnostima nema mjesta. Samo na prvu. Nažalost, eto, imamo loših iskustava i ne drže se svi onoga što im je odobreno i kako je napisano i rečeno. U 5 godina tek je 16 privatnih osoba dobilo dopuštenje da podigne pano na svojoj zgradi ili u svom dvorištu. Jedan od njih je Mladen. Dobili smo dozvolu za jedan, to jest suglasnost za jedan, koja je poslije, nakon par dana, poništena s obzirom da su se Hrvatske ceste oglasile i rekle da ne možemo postaviti taj pano u zoni raskrižja, iako su poslale i dokument o nenadležnosti nad našom česticom. Pokušao je tražiti dozvolu grada da pomakne na drugu lokaciju koja ne gleda na državnu cestu, no na svaku inicijativu dobio je odbijenicu. S Hrvatskim cestama je u upravnom sporu. Kada se njegova priča zakomplicirala, počeo je kopati i kaže primjećivati dvostruka pravila. O svim nelogičnostima koje je primijetio pisao je gradu, a u odgovorima koje potpisuje i sam gradonačelnik dobivao je da je sve po pravilima. Neki odgovor jednostavno vrijeđaju čovjekovu inteligenciju. Hrvatske ceste pitali smo kako to da u Rijeci reklamni panoi stoje uz samu državnu cestu, a zakon je jasan i trebaju biti 25 metara dalje. Priznali su nam da u ovom slučaju zbog gustoće naseljenosti toleriraju zadiranje u zaštićenu zonu. Kada isključe taj važni zakonom određeni kriterij, onda im ni plakati na ovim lokacijama nisu sporni, osim jedne, za koju su odlučili nakon našeg upita tražiti uklanjanje. Je li kad radite reviziju da vidite je li taj kojim ste dali to rješenje da tu to stavi, napravio to zaista onako kako je rješenje? To je nadležnost onog ko provodi nadzor, komunalnog redarstva. Na naš upit komunalnom redarstvu priznaju da su neki panovi postavljeni po planu lokacija, a mimo propisanih pravila, ali obećavaju da će to novim pravilnikom biti ispravljeno. No ostaje pitanje, zbog čega jedni mogu biti postavljeni mimo pravila, a Mladen koji želi sve po propisu ne može. Ono što je zanimljivo, od Mladenovog panoa profitira samo Mladen, dok od ovih drugih grad na godinu dobiva ukupno 3 milijuna kuna. A zbog izgubljene dobiti jedna stanarka zgrade u Zagrebačkom Trnju dobila je tužbu tvrtke koja je pano postavila. Oni kažu da je to zbog toga što je kontaktirala njihove klijente koji su se nakon toga povukli. Tvrde da su jačinu svjetla na reklami prilagodili, stavili sjenila i poštuju svjetlostaj. Kao i da nisu nikakvu kaznu dobili, iako stanari kažu da su sve prijavljivali. Što su onda radili komunalni redari? Prvo su nam rekli da ne rade oni na večer pa kao da ne mogu. Onda smo insistirali i kad su vidjeli da se javilo 10-20 ljudi, pristali su, davali su obećanja da će se to sigurno promijeniti, da će ovi ukloniti reklamu, ugasiti reflektore, maknuti. No sve to bilo kratko, roka trajanja i nažalost i nakon 2 godine reklama još uvijek tu. Pomoću ovog uređaja Boris Štromar iz Udruge za zaštitu noćnog neba izmjerio jačinu svjetlosti s bijele površine spornog panoa.
Zakonom je propisano da smije biti najviše 20 kandela. Na ovome bijelom dijelu najsvjetlijem je vrijednost 62. Obližnji digitalni još su snažniji. Mi ovdje mrkli mrak, znači na križanju gdje ne smije biti uopće svjetlića reklama, mjerimo 180, 200 pa i više. Osim što utječu na vizualni identitet grada, pojačavaju svjetlosno onečišćenje, istraživanje provedeno u Australiji 2019. pokazalo je da 88% vozača tijekom vožnje pogleda u oglasni pano, a distrakcija uzrokuje 80% prometnih nesreća. Sve je više građana koji se javljaju da im reklame ometaju mir. Svjetlosni šou koji je snimio građanin iz Sesveta, na njihovu sreću nedavno je prestao kada je pano ugašen. Na snazi su od svibnja nova pravila. Morat će smanjiti emitiranje svjetlosti do 50%, a svi ovi veći će pasti pod ovaj režim svjetlostaja, dakle morat će se gasiti u određeno vrijeme. Digitalni panoji ne smiju biti veći od 12 metara četvornih, osim ako nisu na tvrtki u svrhu samoreklamiranja. To se ne sviđa dijelu građana koji velikim reklamama na pročelju zgrade pune pričuvu, a ni komercijalnim pružateljima usluge vanjskog oglašavanja. Teško će se udovoljiti svima, no činjenica je da vanjsko oglašavanje itekako treba red, ali ne onaj u kojem nešto kažnjavaš i dopuštaš u isto vrijeme. U konačnici, građanima uopće nije važno tko će postaviti reklamni panoj na koju površinu, sve dok im ne narušava kvalitetu života, ugrožava ih u prometu ili radi štetu u proračunu koji svi punimo.